Dobro vam jutro, dobar vam dan i dobrodošli. Hvala vam što ste s nama u premijernom izdanju sportskog podcasta Telegrama i grupe portala Telegram. Dakle, vi slušate premijerno izdanje Sve u 16. Ja sam vaš domaćin i autor i voditelj emisije Andrej Maksimović. U prvoj epizodi Sve u 16 poslušajte Samanta Fabris i Mladen Pleše o hrvatskoj i svjetskoj odbojci, Iva Majoli i Zdravko Marić o hrvatskom i svjetskom tenisu, gosti u studiju, glavni čovjek hrvatskog vaterpola Perica Bukić i predsjednik rukometnog kluba Zagreb Vedran Šupuković. I vrhunac emisije Na kraju, dosje Boban, o Bobanovom Dinamu govore Nikola Badovinac, Drago Kamenski, Ana Marija Vuković i Igor Štimac. Sve u 16 uz Andreja Maksimovića Maksa. Evo, čast mi je i zadovoljstvo u premijernom izdanju podcasta Sve u 16 pozdraviti najbolju hrvatsku odbojkašicu, jednu od najvećih hrvatskih športskih zvijezda, Samantu Fabris. Samanta, imamo informaciju da ste se odlučili odigrati Europsko prvenstvo i na njemu se oprostiti od nacionalnog dresa. Je li nam informacija točna? To mi je želja, stvarno mi je to velika želja da odigram Europsko prvenstvo sa hrvatskom reprezentacijom. Na dugi niz godina sam bila tu, nekih 12-13 godina za redom. Nažalost, nakon toliko godina konstantne, kako reprezentativne sezone, tako i klupske, nažalost malo su i ozljede došle na naplatu i onda sam morala, ovo je drugo ljeto za redom koje zapravo prošlo ljeto sam nešto i kao hoću se priključiti ili ne, ali ovo ljeto je stvarno smo odlučili da možda bolje da se oporavim i bila bi mi stvarno želja, nadam se da ću biti zdrava i u mogućnosti da dogodine nastupam za reprezentaciju. I ajmo malo gatati, pretpostavljati sa jednom sjajnom Samantom Fabris, sa svim ostalim optimalnim igračicama, ulazak među 8, da ne pričamo o medalji, moguć? Sigurna sam da ulazak među 8 je. Mislim da imamo dobre mlade djevojke, možda neki miks zapravo iskustva. Znate kako se kaže, šta želja zna, šta je nemoguće. Pa nema sumnje da kod nas stasala ili stasava jedna mlađa generacija koja je vrlo talentirana, koja ima veliki potencijal i kad bi im pomogle suigračice poput Samante Fabris, koje bi dodale iskustvo i znanje, vjerujem da bi ta reprezentacija mogla postići vrlo dobre rezultate. Međutim, valja imati na umu da je napredak ženske košarke odbojke u svijetu iznimno brz i da će konkurencija biti vrlo velika i da se teško, svaka pobjeda bit će velika kao kuća. Šta očekuješ, šta te iznenadilo? Možda je malo iznenadio rezultat Japan i Turska. Turska sa predvodnikom, sa trenerom Santarelijem, koji je inače trener Koneljana koji se pobjedio. Stvarno Turska dosta se podigla zadnjih godina, pa možda je malo iznenadila jer već sad imaju velika očekivanja. Međutim, Italija već je tu klasika, mogli bi reći, i nekako finale Italija-Brazil, mislim da po meni neka procjena, sad ne znam, a mislim da Italija igramo odličnu odbojku i da su napravili našli neki svoj super ritam zapravo sa novim stafom koji je prošle godine preuzeo Italiju, osvojili se olimpijadu, tako da mislim da idu dalje. Vidjela sam da su srušile i rekord zapravo talijanske reprezentacije ikad, 28 ili 29 pobjeda za redom, tako da mislim da su trenutno stvarno u super formi. Upravo je u tijeku, već sam upozorio slušatelje da se ovo snima,
pa da kad će se emitirati oni će znati, mi nećemo znati rasplet finala Lige nacija. Komentirao sam to malo prije sa Samantom, rekla je da je malo iznenađena što je Japan pobjedio Tursku i da predviđa finale Brazila i Italije. Pa ja mislim da su utakmice ovog prvenstva bile iznimno na visokoj razini, premda su neke reprezentacije dosta pomladile svoje sastave. Napreduje ženska odbojka koja je po mnogo čemu čak i atraktivnija za gledanje od muške košarke koja je postala zaista odbojka, zaista atomska odbojka, lupa se na sve strane, pravi se čudesa, ali to sve relativno kratko traje. Poeni. Kod žena je to puno atraktivnije, zanimljivije, tako da mi se čini da će odbojka vremen pjecati sve više i više pratitelja i navijača. Tek sad smo svjesni da je Hrvatski odbojkaški savez u vrijeme, nažalost, pokojnog predsjednika Bakovića, o čemu smo razgovarali i sa Samantom, ali i dalje pokazao svoju logističku spremnost, jer ispada da su najizvrsniji treneri svijeta bili izbornici hrvatske reprezentacije. Pa ja mislim da ni u jednom sportu koji nije učinjen takav podvig kao što je napravio predsjednik Saveza Žanić, koji je za trenere reprezentacije doveo Santarellija i Turčina Ferhata Akmaca, koji su bili u Hrvatskoj primljeni vrlo velikom distancom pa i podozrenjem. Savez je pokušao, a ta dvojica trenera su bila sklona tomu, organizirati njihova predavanja našim trenerima. Međutim, odaziv je bio nikakav, premda se sada pokazuje da je riječ o zaista vrhunskim trenerima. Santarelli vodi tursku reprezentaciju, Akmac vodi Japanke, koje su zapravo napravile rezultatsko čudo, i takva dva trenera zaista bi imala što reći, što kazati. Međutim, premda u Hrvatskoj ima tek nekoliko možda trenera koji po svom znanju i iskustvu bi mogli konkurirati za trenere reprezentacije, nije bilo nikakvog interesa među njima da se konsultira, da nešto nauče od te dvojice. Samo da dodam još to, njihove plaće u Hrvatskoj su bile, kako bi čovjek rekao, doista mizerne, po nekoliko tisuća eura mjesečno. Danas Akmac dobiva u Japanu $400,000 plaću godišnju, a Santarelli $600,000 godišnju plaću. U jednoj drugoj emisiji prije nekoliko godina sam te pitao, kada dođe kraj ove karijere, možemo li očekivati Samantu Fabris u odbojci na pijesku, pa ću ga sada ponoviti. Moram priznati da je taj kraj stvarno brzo došao. Ne znam, to isto ne znam. Kažem vam, stvarno ovisi sve o zdravstvenoj situaciji. Trenutačno sam fokusirana na dvoransku, tako da ne znam, radim na oporavku i na svemu. Ako se odradi dobro sezona i naravno što je najveća želja reprezentacija dogodine europsko, ako se budem dobro osjećala, zašto ne? Stvarno ne bilo mi je, kad se sjetim Majora u Poreču sa Sarom, kad smo odigrali, stvarno je bilo samo trebati puno treninga. Nažalost, u ono vrijeme nismo ni imali vremena jer je bio veći target i veći fokus nekako na dvoransku, ali evo, možda uzeti jedno ljeto i probati, zašto ne?
Samantha Fabris nam je otkrila da je ostvarila još jednu svoju igračku ambiciju, a to je da će sljedeću natjecateljsku sezonu igrati u Kini, u Pekingu. Vi ste se vrlo nedavno vratili iz Kine, mislim da je to 4., 5. puta u vašoj novinarskoj profesionalnoj karijeri da ste bili u toj zemlji, pa kako komentirate Samantinu odluku da karijeru klupsku završi u Kini i čemu se može nadati u Pekingu? Pa ja mislim da je to iznimno pametan potez Samante da ode u zemlju u kojoj se velika pozornost pridaje sport, a posebno odbojci. Čujem da je jedan naš trener otišao u Kinu i to je zbog toga što su tamo uvjeti rada puno bolji nego ovdje. Način na koji se radi je puno stručniji i ja vjerujem da će Samantha na taj način svoju karijeru završiti na najbolji mogući način. Slušate Sve u 16. U premijernom izdanju podcasta Sve u 16 o tenisu najbolja hrvatska tenisačica svih vremena Iva Majoli i predsjednik Saveza Zdravko Marić. Evo, poštovanje svima. Za početak, bila mi je čast biti dio ove velike priče u Osijeku koju organiziraju Dona i njezina obitelj i drago mi je da sam mogla pozvati svoje prijateljice iz svijeta tenisa, Martinu Hingis, Marijan Bartoli i Mary Pierce, da uveličaju taj događaj i mislim da stvarno, bilo je otvorenje 4. javnog terena, znači otvorene su sve 4 podloge u gradu Osijeku i kao što smo već puno puta rekli, to je jedini grad na svijetu koji ima 4 različite podloge, znači javnih terena gdje stvarno ljudi i djeca mogu uživati od jutra do mraka, zabadave i skidam kapu, stvarno bilo je sve na najvišem nivou, od produkcije, od odlazaka s 1., 2., 3., 4. terena, prijema, znači nadam se da ovo nije kraj, da će još puno toga se dešavati u Osijeku i da će još puno toga graditi. On ne samo ovogodišnji 2025. nego ja bih rekao 3,5 desetljeća koliko traje, to je, vi ćete znati bolje vjerojatno od mene, ja mislim i najdugovječniji sportski, a možda i širi društveni događaj. Tako, i uspio ne prekinut bi zbog ratnih godina, je li tako, u kontinuitetu? Znači, jedini, ali među onima koji sigurno, od 90. godine i to je stvarno jedna stvar koju treba ovako i ja bih rekao i na javnoj sceni pohvaliti i zahvaliti svim onima, svih ovih godina koji su sudjelovali u organizaciju, vođenju i svemu vezano za taj turnir koji je toliko i na svjetskoj razini prepoznat, a vjerujemo da svih ovih godina je dao i naravno veliki doprinos razvoju hrvatskog tenisa, pa evo i ovaj. A zapravo mogu reći da me jako iznenadila Iga Swiatek sa svojom igrom na Wimbledonu. Mislim, naravno osvojila je, ali baš sam puno razgovarala s njenim trenerom i vidjela se velika promjena u njenoj igri, puno više agresivnosti, puno je brže stiskala liniju, dosta je napredovala u forehandu i znam da je zadnjih mjeseci bilo priča ta kombinacija ne funkcionira predobro, ali pokazali su svima da stvari idu napred, puno ljudi zaboravlja da je ona još uvijek jako mlada i odigrala je vrhunski turniri. Što se tiče ostalih cura, mislim da je dosta sve onako gore dolje, nema neke konstante igračica, svaka može dobiti svaku, svaka može izgubiti od svake. Meni je posebno drago vidjeti da naše cure igraju dobro. Petra Marčinko je osvojila 125-icu prije nekoliko dana u Rimu, znači pokazala je da se vraća i da opet ulazi u formu nakon duge povrede. Ja vjerujem da će Petra jako brzo ući među 100.
Isto tako Antonija Ružić koja je ušla među 100 igrače prvi puta u Grand Slam glavnom turniru na US Openu. I naravno tu je Dona koja evo možda zadnjih par mjeseci nije bilo kako je očekivala, ali kad svi Donu otpišu, Dona se uvijek vrati jača nego ikada, tako da ja vjerujem i da od nje možemo do kraja godine očekivati dobar rezultat. 12. i 13. rujna Osijek je domaćin ponovno drugi put za redom. To je dakle naš susret, a možemo tako reći polufinala, jer pobjednici sada ovoga kruga idu na Final 8. To je dakle finalne susreti u Italiji tamo u 11. mjesecu. Imamo nakon pobjede početkom veljače ove godine protiv Slovačke imamo strašno jakog protivnika, ali protivnika koji je s jedne strane i mamac za navijače i publiku, ali s druge strane i motivatori za naše igrače i cijeli stručni stožer. To je Francuska. Ja sam siguran da ćemo ponovno uspjeti napuniti dvoranu, stvoriti jednu fantastičnu atmosferu. Moram ponovno, neću reći upozoriti, ali reći, francuska reprezentacija uvijek sa sobom ima zaista jedan stabilan broj svojih navijača koji stvaraju fantastičnu atmosferu, a ja sam siguran da ipak oni neće na tribinama pobijediti, da će hrvatski navijači biti glasniji i jače voditi naše dečke. A kad gledamo o samom sportskom dijelu, mislim da imamo tu puno pozitivnih pomaka i ja se iskreno nadam da će i naši najbolji igrači sačuvati dobru formu i dići ju kako sad vrijeme bude išlo. Spomenula si tvoju prijateljicu Martinu Hingis, vratio se u Zagreb i Zvone Boban vodi Dinamo. Kako bi recimo izgledalo, šta bi se mogli očekivati rezultatski od meča kad bi sad odigrali jedan miks, recimo s jedne strane Martina Hingis i Zvone Bobana, sa druge Iva Majoli i Bruno Orešar? Mislim, Martina je u top formi, čak je i protiv Done osvojila tiebreak, tako da može se lagano vratiti na tur, ali znamo svi da je Zvone Boban jako dobar tenisač, tako da ne mogu reći da bi bilo lagano, ali evo, nadam se da će biti prilike da probamo to. Da organiziramo taj dvoboj, pa ćemo evo onda biti pametniji i znati ćemo kako je prošlo. U razgovoru sa Iva Majoli pitao sam je, s obzirom da se Boban vratio u Hrvatsku, kako bi izgledao, kako bi završio meč u miksu između Bobana i njene prijateljice Martine Hingis s jedne, a nje i Brune Orešara s druge strane. Rekla je vrlo neizvjesno i dala mi je zadatak da ga organiziram. Zna se da jako dobro igrate i da jako volite košarku, ali ste i veliki poklonik odbojke. Pa kako bi recimo završio meč odbojke na pijesku u kojoj bi s jedne strane bili vaš prezimenjak Ivan Donald Marić i predsjednik Saveza Frane Žanić, a s druge vi i Samantha Fabris? Pa dobro, ja sam uvijek pozitivac, dakle ja nigdje ni na jedno borilište ne izlazim sa mišlju da ću izgubiti, dakle mislim da smo zreli za još jednu pobjedu, tako da evo, kao što vam Iva na neki način lijepo zadala, pa evo, slobodno organizirajte takav meč, bit ću više nego sretan i zadovoljan da ga odigram. Odbojku na pijesku isto također jako volim. Slušajte Sve u 16. Evo, došao je red i na naše studijske goste u prvom izdanju audio podcasta Sve u 16, nakon odbojke i tenisa, prije dosija Bobanov Dinamo i malo šaha za kraj. Sa velikim zadovoljstvom u našem studiju pozdravljam Pericu Bukića. Pero, prije koliko sati se sletilo iz Singapura, ili sve prošlo u redu? Evo, sve prošlo u redu, vratili se i idemo dalje. I Vedran Šupuković, predsjednik rukometnog kluba Zagreb. U Zagrebu ste, mislim ne u klubu, nego niste otišli. U Zagrebu sam, u Zagrebu. Dakle, spremaju se neki pakleni planovi i budžeti za Ligu prvaka, ili? Da. Nadam se da evo, skupa ja i Pero da ćemo napraviti neke budžete i za jedan drugi klub, ali nije lako. Nemoj, sad već imam naslova, nisam htio, dakle, da se opet sprema neko udruženje klubova. Samo udruženje. Pero, neki je dojam javnosti, odnosno javnost je to tako prihvatila da je nastup reprezentacije na svjetskom prvenstvu 5. mjesto, nastava kontinuiteta dobrih rezultata,
a ne neuspjeh, iako smo izgubili jedinu utakmicu koju nismo smjeli, da to tako kažem, onu koja nas odvaja od zone medalja i svih ostalih. Pa da, naprosto negdje svima nama stoji uvijek želja za medaljom. Moram reći da je ovo 12. svjetsko prvenstvo u nizu, gdje smo mi 10 puta igrali polufinale, osvojili 8 medalja u zadnjih 21-2 godine, tamo od 2005. I 3 puta bili prvaci svijeta, jednom srebrni, 4 puta brončani, zaista sjajan niz uspjeha. Nažalost, evo, nakon što smo prošle godine onako sjajno odradili, rekao bi, cijelu godinu, igrali 3 velika finala u nizu. Ova 2025. nije bila uspješna u tom smislu osvajanja medalje. Međutim, konkurencija je izuzetno jaka, zaista. Mi imamo nekakvih 8 reprezentacija, sve one dođu sa željom uzeti zlato, ne osvojiti medalju. Tamo od 8. Amerike koja je bila brončana na olimpijskim igrama, pa do nekakve Italije, Crne Gore, govorim za ove koji su bili 6., 7., 8., naravno do nas iz Srbije koji smo bili olimpijski finalisti, a tu smo završili 4. i 5. I oni koji su bili ovdje najbolji, to su Španjolska, Grčka i Španjolska, Mađarska i Grčka. Međutim, evo, život ide dalje, ne možemo reći da smo mi na ovom svjetskom prvenstvu igrali loše, tu jednu utakmicu nismo bili pravi. To se tako dogodi u sportu, naprosto ne pita se sve samo ni nas, jer imamo i protivnika koji je jak i taj dan, ako je moćan, ako je spreman, kao što su bili Mađari, nema tu neke zamjerke prevelike, ali potrebna je jedna ozbiljna analiza. Obično nakon poraza se te analize rade i kvalitetnije nego nakon pobjeda. To je negdje prirodno, iako mi to pokušavamo i kad osvojimo, ali nekako psihološki prvak si svijeta ili si finalista olimpijskih igara i negdje si zadovoljan s uspjehom, pa negdje nekakve sitne greške ostanu i misliš u biti da je to ok. Kad izgubiš ovako nešto, kad ne ostvariš uspjeh, onda je ta analiza puno, kako bi rekao, kvalitetnija i negdje svi mi zajedno pokušamo, naravno, najprvi izbornika, onda i mi koji smo iz njega, Ratko Rudić kao predsjednik stručnog savjeta i svi ostali u savezu pokušamo vidjeti što je to što možemo još bolje. Ono što se ne propituje u javnosti, onda to znači da je neupitna pozicija izbornika Tucka, da li to je njegova odluka i ona obično klasično pitanje nekoga ko sa poludistance prati to, koji možda ne zna finese, je li ovo i nekakav povod za laganu smjenu generacija i izgradnju neke nove reprezentacije? Pa u odnosu na ovaj rezultat ništa novo, znači sve ono što smo mislili prije ovog svjetskog prvenstva, mislimo i danas. Tucak ima našu apsolutnu potporu. Čovjek je u zadnje 2 godine igrao 4 velika finala, osvojio 2 zlata, prvak Europe, prvak svijeta, drugi u Europi, drugi na olimpijskim igrama i ima potporu stručnog savjeta, prije svega Ratka Rudića, Milivoja Bebića, tu sam i ja kao član, naravno i predsjednika Drenasina i cijelog upravnog odbora i mislim da bar mi u Vaterpolo savezu nismo baš skloni previše mijenjanju izbornika. Znamo da od Ratka Rudića tamo od 2004. pa do danas samo su njih dvojica vodili reprezentaciju i mislimo da je kad nađeš jednog stručnjaka kao što su bili Ratko Rudić, kao što je danas Ivica Tucak, trebaju dobiti apsolutnu podršku. Naravno, pitanje njihovog rada, njihovog angažmana, njihovog motiva je uvijek ono koje je presudno. Znači, ne može neko reći sad da Tucak manje zna danas nego što je znao prije 5 godina. Znači, pitanje je koliko on unutra, u ovom trenutku on je još uvijek potpuno unutra. Što se tiče igrača, mi već imamo nekakve planove koji nisu vezani na to da smo 5 ili smo prvi. Znamo da imamo par igrača koji imaju već godine, blizu su 40.
Velić i Lončar, naravno ovisi o njima kako će dalje se razvijati. Mislim da za Beograd koji je u siječnju Europsko prvenstvo, svi oni će biti na raspolaganju, a nakon Beograda ćemo vidjeti šta nosi sutra. Svakako mi već saspremamo jedan određen broj 5-6 mladih igrača koji su bili nositelji ove reprezentacije U20 koja je bila prošle godine prvak Europe, ove godine su bili treći na svijetu i oni su već priključeni na neki način radu seniorske reprezentacije. Znamo što od njih očekujemo, imaju ozbiljne uloge i u klubovima i na toj razini se radi, naravno da im se otvori prostor, da imaju minutažu, da imaju pažnju, da imaju ozbiljan trening. Tako da, evo, s naše strane koliko možemo napraviti, mi ćemo napraviti. Vedrane, naravno da je ovu godinu obilježilo i prvenstvo rukometno i veliki uspjeh reprezentacije. Pitam vas s pozicije sad s ove distance, ili tako od kraja siječnja do danas, kako vi gledate na to kao ekonomsko-sportski događaj i kao predsjednika kluba vas pitam, zapravo Zagreb se može pohvaliti da su vaši igrači bili gotovo pa glavni protagonisti tog srebra. Krenut ću od ovog drugog, znači točno je da je Zagreb imao 4 igrača koji su imali vrlo zapažene role u osvajanju srebra na svjetskom prvenstvu, znači Srna Glavaš, Klarica Ivano Pavlović. Nažalost, jako mi je žao što to nije bio naš golman Mandić koji je nesretno ozlijeđen nakon onog divljačkog napada od kosa poslije utakmice s Nantom u Ligi prvaka prošle godine. Mi smo jako zadovoljni zbog toga što smo kroz Zagreb uspjeli profilirati igrače koji su postali nositelji igre u reprezentaciji. Povijest rezultata Hrvatske rukometne reprezentacije govori tome u prilog da uvijek kad je Zagreb bio dobar i kompetitivan da je reprezentacija osvajala medalje. Nažalost, desio se jedan prazan hod, prazan prostor koji nije samo vezan za rukomet, nego usudim se reći sa sve druge sportove gdje smo mi u klupskom smislu tu neku kompetitivnost kroz jedno vrijeme izgubili radi jednog velikog financijskog jaza i deficita u odnosu na našu konkurenciju u Europi. Takav je slučaj i u drugim sportovima i u tom kontekstu jako mi je drago da smo zadnje 2 godine specifično odigrali dosta dobre godine u Ligi prvaka i profilirali 4-5 domaćih igrača koje smo mi zapravo doslovno stvorili i doveli. Na primjer, Klaricu smo mi doveli kao 16-godišnjaka, on je igrao desnu krilu u Zadru u 3. Hrvatskoj ligi. Srna je igrao poluamaterski, studirao i igrao u Dubrovniku u 2. Hrvatskoj ligi. Glavaš je doživio punu afirmaciju, kod nas došao iz Trebnja. Ivana Pavlovića smo našli u Ljubuškom, tako da to potvrđuje kvalitetu tog skautinga. Što se tiče samog događaja svjetskog prvenstva u sportskom i ekonomskom smislu, mislim da je svaki takav događaj za našu državu velika stvar. U toj sinergiji i navijača i reprezentacije same, odnosno igrača, stvara se veća mogućnost da se poluči dobar rezultat. Moramo biti iskreni, nakon 5 sušnih godina gdje reprezentacija nije osvajala medalje na velikim natjecanjima, nismo na ovom natjecanju bili neki favoriti. Imali smo i dosta problema sa ozljedama, ne smijemo zaboraviti da Duvnjak gotovo cijelo prvenstvo nije bio spreman, da je onda došao Karač, pa da se i onda i on ozlijedio, da je Cintrić bio ozlijeđen, da je se David Mandić ozlijedio za vrijeme svjetskog prvenstva, da Matej Mandić nije mogao braniti. I kažem, kad se uzme u obzir cijeli niz tih nesretnih događaja, ovo je jedan veliki kolosalan uspjeh za hrvatski rukomet. Što se tiče ovog ekonomskog smisla, mislim da to nikad nije upitno, s obzirom da za vrijeme i poslije tog samog svjetskog prvenstva cijeli niz stvari koje u konačnici utječu na ukupnu nacionalnu ekonomiju, a potaknute su industrijom sporta, imaju iznimno pozitivan učinak i mislim da mi svi, neovisno o tome da li izravno radimo u sportu ili neizravno ili pratimo sport onako sa distance, bi morali uvažavati činjenicu koliko je jako važna i bitna industrija sporta u odnosu na ukupnu nacionalnu hrvatsku ekonomiju. Ne smijemo to zanemariti i kad u konačnici određujemo neke budžete
koji dolaze neovisno iz koje perspektive jedinica lokalne samouprave ili proračuna opće države, treba uvažiti činjenicu da osim ovih rezultata i promidžbe države koju donose ovakvi kolosalni rezultati, evo u ovom slučaju sada vaterpola i rukometa, donosi taj ekonomski učinak. Pero odmah nakon što si završio igračku karijeru, zapravo uskočio si u nekakve u vode upravljanja vaterpolom i tako dalje. Dakle, imaš jedan kontinuitet, rekao bi još iz prošlog stoljeća, jel? Ne da sad uspoređujemo koja je vlada bolja kad se davalo za sport, to su različite okolnosti i tako dalje i tako dalje. Ali po onome gdje smo, kako se to radi, koji su standardi u regiji i svijetu, kakav je status hrvatskog sporta danas u državi i društvu u odnosu na okruženje, u odnosu na standarde koji vladaju u svijetu. Pa da, to je jedno vrlo zanimljivo pitanje, rekao bih, iako često na margini, ali biti najvažnije. Ja sam tamo negdje 2003. završio sam karijeru 2001. postao direktor mladosti, 2003. postao saborski zastupnik sa ciljem podizanja hrvatskog vaterpola i koliko je moguće naravno ukupnog hrvatskog sporta. Uz pomoć tada vlade i premijera smo uspjeli kao Vaterpolo savez napraviti jedan ogroman iskorak i od te 2004. 2005. kad sam ja postao predsjednikom Hrvatskog vaterpolskog saveza, pa evo do danas moram reći da kompletna cijela struktura i funkcioniranje hrvatskog vaterpola, a siguran sam da tako je sa svim ostalim sportovima, vrlo je usko vezana i sa pomoći države, sa politikom i trenucima kad ta pomoć padne, osjeti se to jako i na uspjesima i na rezultatima. Imali smo jedan period pandemije gdje smo također bili dosta financijski srezani, što se osjetilo naravno na uspjesima. I imamo dvije razine, jedna je ova nacionalna, druga je klubska, gdje jako puno mi truda ulažemo da bi na neki način prezentirali, pojasnili način funkcioniranja koji je de facto vrlo jednostavan. Što su na klubovi jači, što je rad u klubovima kvalitetniji, to su nam uspjesi reprezentacije veći. I evo što je Vedran rekao, teško je zamisliti uspjeh rukometa bez jakog RK Zagreba i rekao bih još par klubova. U vaterpolu je to još i zonije prikazano kroz status juga Jadrana zadnjih godina i mladosti. Mladosti imala jednu pauzu također, evo kao što je Vedran rekao, kroz obzirom na smanjenje financiranja. Sad smo ponovo negdje korektni i još uvijek se borimo za nekakav status unutar te raspodjele financijskih sredstava i sa razine vlade prema Olimpijskom odboru i namjene tih sredstava koja je možda i ključnija nego sam iznos i financiranje lokalne zajednice gradova gdje smo napokon dobili od ministarstva i naputak jedan gradovima da bi gradovi trebali biti koji će veću pažnju u financiranju posvetiti seniorskim pogonima, znači stručnom radu seniorskih pogona, glavnim trenerima i naravno igračima. I to financiranje igrača da je na neki način ne samo moguće, nego da je i poželjno, gdje bi država sebi uzela u segment financiranja nekakvu širu bazu klubova, veći broj klubova, troškove natjecanja klubova, troškove trenerskog pogona, svih selekcija, znači jedan masovniji sport, dok bi gradovi trebali biti ti koji su zainteresirani za vrh kvalitete, za vrhunski sport. Teško će to ići jedno bez drugoga. Gdje smo danas? Danas smo bili na putu da bi moglo biti dobro, ali još uvijek to nije dobro. Evo, to je ono što mogu možda najzornije prikazati kako ja to vidim. Vedrane,
koliko je sad negdje tamo od proljeća 23. jel tako, dakle nešto više od 2 godine kako postoji pri Hrvatskoj gospodarskoj komori, kako da krivo ne kažem, to je udruga profesionalnih klubova ili udruga, jel tako? Ne, to je udruga klubova. Klubova, jel? To je udruga klubova Hrvatske gospodarske komore koja je osnovana, točno kako ste rekli, u svibnju 2023. godine, koja trenutačno broji više od 150 klubova i gdje u članstvu imamo 75% klubova prvih liga iz svih ovih 5 loptačkih sportova, tako da mislim da imamo ozbiljan legitimitet i slažem se sa svim ovim što je Perica rekao malo prije. Mi smo na putu da se oporavimo, ali to još uvijek nije dostatno dobro. Koje su koračići ili koraci tu ubrzani ili napravljeni zahvaljujući djelovanju vas pri gospodarstvu? Pa mislim da je komora u svojem nastupu koji je od početka bio vrlo jasan, vrlo koncizan, vrlo izravan, došla do te razine da smo postali jedan ravnopravni partner kad se razgovara općenito o financiranju klubova i sa lokalne razine i sa razine države. Komunicirali smo jasno i sa Ministarstvom turizma i sporta neke svoje prijedloge poreznih promjena, neke su i uvažene u dijelu poreznog rasterećenja, financiranja, poglavito igrača amatera, igrača sa stipendijskim ugovorom, povećavanja neoporezivih nagrada i tako dalje. U jednom dijelu još čekamo neki prijedlog rješenja, to je ovaj ključni, odnosno krucijalni, kako i na koji način olakšati gospodarstvu da financira klubove intervencijama po našem prijedlogu izmjene i dopune zakona o porezu na dobit. Kad se to desi, ja se nadam da će se desiti, ako se nastavi ovakva potpora javnog novca iz središnje države i iz opće države, kad kažem iz opće države mislim onda na jedinice lokalne samouprave, onda sam uvjeren da u toj sinergiji dijela javnog novca i dijela gospodarstva koji će povećati financiranje radi toga što će imati određene porezne benefite, možemo doći na ove razine o kojima je Perica govorio i kojima zapravo stremimo. I za kraj, jer vrijeme leti, vrlo kratko, Vedrane, ali jasno, kakav ćemo Zagreb gledati u Ligi prvaka, koliko će biti konkurentan i onda da te ne prekidam i ne postavljam pitanje što, Pero, možemo očekivati od hrvatskih vaterpolo klubova u sljedećoj europskoj sezoni. Vedrane, mi smo ove godine najmanje mijenjali u zadnjih 5-6 godina, iako su nam odšla 2 stožerna igrača, Srna i Dibirov. Prije svega će biti problem nadomjestiti Srnu s obzirom na njegovu specifičnu poziciju u obrani i u napadu, ali kažem od igrača nositelja samo su njih dvojica otišli. Neke smo igrače doveli, vjerujem da ćemo u kratkom roku dovesti još neke druge koji će nadomjestiti njih dvojicu. Zadnje 2 godine smo igrali Ligu prvaka jako dobro, iako zadnju sezonu nismo ušli u drugi krug među 12 najboljih ekipa, ali vjerujem za 2 godine smo iskusniji, nismo puno mijenjali. Mislim da ćemo naći načina da u najmanju ruku prođemo prvi krug i uđemo među 12 najboljih ekipa Europe. Što se tiče vaterpola, Jadran kao prvak države ima sličnu momčad kao i lani i izgubili su 2 igrača dobro, ali dobili 2 nova, još bolja, rekao bih, jednog Mađara i jednog Crnogorca. Mladost kao drugoplasirana, koja i Jadran ima direktan nastup u Lige prvaka, Mladost ide u kvalifikacije Lige prvaka, mislim da je još jače ove godine nego prošle godine i treba neko vrijeme da to sjedne na svoje mjesto. I tu je još kao treći klub koji će ozbiljno igrati Europu, Jug, koji je klub koji ima najviše uspjeha zadnjih 20 godina, sad sa malo pomlađenom momčadi, ali i dalje vrlo jaka momčad, iza njih Solaris i Primorje i Monar koji također igra Europu, znači 6 klubova će igrati Europu, 2 Lige prvaka, 2 Europa Kup, 2 Conference Kup i vidjet ćemo. Ono što je nama važno, osim Rina Burića koji igra u prvoreku, svi ostali reprezentativci su u hrvatskim klubovima, nama je to izuzetno važno i u segmentu toga očekujem dobre igre naših momčadi. Ja se nadam da ćemo napokon imati, Jadran je već 2-3 godine među 8 najboljih u Europi, nadam se da ćemo dobiti klub koji će biti među 4 najbolje u Europi. Gospodo, hvala, Vedrane, hvala, Pero, hvala. Polovicom rujna kreću uzbuđenja u međunarodnoj klubskoj sceni. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Slušajte
Sve u 16. Evo, čućemo što o dolasku Zvonimira Bobana i njegovim počecima u upravljanju Dinama misli dugogodišnji protagonista zagrebačkog nogometa, od malonogometnih terena pa do sportskog prava, djelovanja i u Hrvatskom nogometnom savezu, ugledni zagrebački odvjetnik, kažem, kojeg mnogi pamte kao vrhunskog haklera, gospodin Nikola Badovinac. Nikola, recite mi na početku kako ste vi, s obzirom na sve ovo što sam sada ispričao u vašoj najavi, doživjeli dolazak Zvonimira Bobana i je li vas on iznenadio? Što se tiče Zvoninog dolaska, mene on nije iznenadio. Nije me iznenadio ni trenutak, ni njegov dolazak. Obzirom je bio logičan u skladu sa stanjem u kojem se klub u tom trenutku i našao, bio je na neki način i uvjetovan motivom ljudi koji vode u tom trenutku klub i koji su željeli na odgovorne funkciji čovjeka koji svojim znanjem, odgovornošću, ljubavi postaviti temelje nekakvom novom Dinamu. Konačno bio je i životan jer je Dinamo trebao Bobana, a Zvone znamo da živi Dinamo. Ja bih rekao ovako, velike očekivanja, puno nagađanja, poneka pretpostavka, ali kako se vama nakon ove uvodne faze čini Bobanov Dinamo pred sam početak i natjecateljske sezone? Pa Zvone je za vrijeme od svog neslužbenog pa do tog službenog imenovanja sigurno snimao situaciju, radio nekakvu dubinsku analizu kluba i stanja u klubu. Nakon toga evidentno povukao i neke bolne, ali nužne i zahtjevne rezove. Postavio je temelje nekakvoj novoj prvoj ekipi, postavio temelje školi nogometa. Poznavajući Bobana, njegove ambicije, karakter, način upravljanja sustavima i ljudima, recite mi koja je pretpostavka koliko će Boban ostati u klubu? 1 mandat od 5 godina, koliko je predviđeno nacrtom novog statuta, možda 2 mandata, na koliko je ograničeno, isto na Bobanov prijedlog koliko mi je poznato, i što bi Boban trebao, bez obzira koliko se zadrže u Dinamu, u njemu ostvariti da bi ga pamtili kao pravog lidera i uspješnog prvog čovjeka kluba? Koliko ja znam, Zvone je najavio negdje u medijima da je Dinamo posljednja postaja njegovog nogometnog puta. Dakle, puta velikog igrača, kapetana, vatrenih, legende Dinama i Milana, drugog čovjeka FIFA i UEFA. Kad govorimo o Zvoni, onda ne mogu da se ne sjetim 86. godine kad sam bio klinac, onda smo gledali svi svjetsko prvenstvo i Maradonu, vidjeli smo onaj drugi gol Maradone koji je bio fantastičan, a u stvari je njegov prvi gol učinio velikim, većim od nogometa, odnosno ona Božja ruka. Tako da u mom nekom svijetu 13.5. utakmica u Maksimiru i Zvonin volej u prsa sistema, znači radi zaštite svojih ljudi, radi zaštite Bojsa, je njega učinio za nas tu u Zagrebu i za većinu Hrvata većim od nogometa. Siguran sam da će Zvone ostaviti duboki trag u Dinamu i da će njegov savršeni kaj, njegova ljubav prema zagrebačkom asfaltu, Dinamu, hrvatskom narodu sigurno mi daju nekako pravo za vjerovati da je ovo jako dobar početak jednog dugog i uspješnog putovanja sa Zvonom i sa Dinamom. Tako da vjerujem da će maksimalno iskoristiti mandate koje mu stoje na raspolaganju. Gospodine Kamenski, ono na čemu se zapravo i dogodila promjena paradigme ili u prvom dijelu za sada samo taj pokušaj upravljanja Dinamom, bilo je uređenje sustava, uređenje statuta
jedan čovjek, jedan glas, transparentnost i tako dalje. Na kraju krajeva to je ono što je obilježilo i vaše medijske istupe kada je Dinamo u pitanju. Je li to nešto što će odrediti ta ostavština i uspješnost i opravdanost Bobanovog bivanja u klubu? U ovom trenutku imamo radnu verziju statuta na čitanju i jasno da on predumijeva, sama riječ je o radnoj verziji, da on sigurno će doživjeti još određene dopune i izmjene, sve sa ciljem da se osigura upravljanje klubom na jedan vrlo transparentan, moralan i demokratski način, je li tako? To je ključ što se želi postići. Koraci idu u tom pravcu i vjerujem da će budućnost to i pokazati. Nemamo staklenu kuglu kojom bismo mogli vidjeti što će biti, ali je ključno stvoriti pretpostavke za takav način vođenja i upravljanja kluba. I za kraj ovog našeg razgovora dva pitanja. Prvo, možete li ocijeniti vrlo kratko ovaj period tranzicije, nazovimo ga tako, dakle od izbora u Dinamu do dolaska gospodina Bobana, i bit ću za kraj malo indiskretan ako želite na to pitanje odgovoriti. Jeste li imali prilike razgovarati sa Bobanom od njegovog dolaska u klub do danas? Dakle, tranzicija nakon, što svi znamo, nakon jednog, rekao bih, dugog perioda koji je prethodio promjenama od prije, sad će to biti godinu i nešto, jel tako, godinu i nešto dana. Došao je period u kome je bio period u kojem jasno tranzicija zahtjeva vrijeme i jasno niz ozbiljnih radnji, rekao bih, znamo to iz iskustva upravljanja sustavima. Taj tranzicijski period je potrajao, imao je svojih uspona i padova i sad smo u situaciji da kroz izmjenu statuta po načelima koje sam rekao dođemo u situaciju da u cijelosti konsolidiramo upravljanje i vođenje kluba, posebno s aspekata, da se ne ponavljam, koje sam naveo, a uzimajući ključnu činjenicu u obzir da je naš klub i upravljanje klubom izuzetna društvena odgovornost. I za kraj, ako želite odgovoriti, jeste se vidjeli sa Bobanom od kad je ušao u klub? Vidio sam se evo na ovoj posljednoj utakmici, ali to je bio stvarno jedan neformalan susret uz jednu kavu gdje nisu bile navedene teme na stolu. Gospodine Kamenski, najljepša vam hvala što ste uzeli učešće u našem podcastu. Evo, hvala vama na pozivu. Ana Marija, recite mi, je li vas iznenadio dolazak Zvonimira Bobana u Dinamo ili ste ga možda prateći zbivanje u Dinamu posljednjih godina očekivali i ranije?
Pa nije me iznenadio Bobanov dolazak u Dinamo, mislim da je zapravo njegov dolazak neki prirodan put i što se tiče njega i nastavka neke njegove karijere, ali i što se tiče samog kluba. Naime, Zvonimir Boban je već ranije iskazao nekako svoje poštovanje i podršku navijačkoj inicijativi koja je dovela do promjena u Dinamu, tako da nije me iznenadio. Da li smo možda očekivali da će se priključiti odmah na početku, možda i jesmo, ali mislim da je očito postojao nekakav plan i nekakav dogovor da se to dogodi kasnije. Recite mi, dugo se iščekivalo Bobanovo obraćanje javnosti, i recite mi kakav je vaš dojam njegovog prvog velikog obraćanja javnosti. Gospodin Boban se odlučio da to napravi putem klubske televizije. Što vi kao iskusni medijski profesionalac mislite o tome? Pa mislim da to nije sjelo ni jednom novinaru, pogotovo kolegama koji prate Dinamo, jer naime mi zapravo od dolaska Bobana u Dinamo još nismo imali priliku postaviti niti jedno pitanje. Naime, kad je bilo predstavljanje, bilo je to jedno kratko predstavljanje, pitanja tada nisu bila uzeta kao mogućnost i tada je još Boban najavio da će se obratiti novinarima sredinom lipnja i to je od tada i ponavljao, tako da smo mi svi očekivali tu konferenciju za medije sredinom lipnja. Nije se dogodilo, nego nas je to sve iznenadio intervju za klubske kamere od 40 minuta, što je puno. Ja ne mislim da je to dobar potez, mislim da nije, mislim da je trebao izaći pred novinare, vjerujem da će se to nekad i dogoditi, ali zapravo je taj intervju, to su bila pitanja za koja se pretpostavljalo da bi novinare zanimalo, ali isto tako znate kao novinar da zapravo odgovor na neko pitanje može slijediti pod pitanjem. Mislim da to novinare ne zadovoljava, tako da očekujemo ipak da će Boban stati pred medije, a isto se tako nadam da će Dinamo razmisliti i o nekakvom osnivanju nekog ozbiljnog PR odjela. Mislim da oni kaskaju dosta u tom smislu u komunikaciji prema medijima za nekakvim evropskim klubovima sigurno. I mislim da im je to jako bitno jer je komunikacija Dinama prema medijama već loša godinama. Vrlo su zatvoreni, nisu često transparentni, komuniciraju priopćenjima. Tako da evo, iskreno nadam se da će se i to promijeniti kao i ostale stvari koje je Boban najavio kakav klub želi da bude moderan europski nogometni klub, pa i to je sigurno dio takvog kluba. A recite mi, s obzirom na sve ovlasti i na sve što je dato Bobanu kako da vodi klub, što će biti s Dinamom ako Boban ne uspije? Pa, mislim, prema onome što smo čuli, a to je da statut ide danje na javno savjetovanje, mislim da je to dobar potez da se odmah krenulo i u te nadopune statuta kako je bilo obećano, pa jedna od stavki je da će mandat predsjednika biti ograničen na 2 puta po 5 godina. Mislim da i to je dobro, Boban je to objasnio u tom intervju. Tako da, ako gledamo to, onda će Dinamo sigurno kad-tad biti bez Bobana. Mislim da je prvih 5 godina dovoljno. Evo u ovom, nazovimo ga tako, dosjeu Boban i Bobanovog suborca, suigrača iz onih legendarnih godina 90-ih kad se pronosila slava, afirmirala država i na koncu osvojila i bronca u Francuskoj. Evo Igora Štimca. Igore, poznavajući Bobana, uzevši sve ove pretpostavke o kojima smo i govorili, što vi očekujete i u rezultatskom smislu od Bobana, odnosno što bi mogalo odrediti kao poruka i kao šta bi odredilo je li Boban uspio ili nije uspio u svom mandatu u Dinamu? Prije svega nisam od onih koji kritiziraju bilo šta i bilo koga prije vremena. Ja sam uvijek pobornik toga da se svakome da dovoljno vremena da se dokaže u radu
a rezultati će biti najmjerodavniji kad je u pitanju njegov rad u Dinamu i sa Dinamom. Prema tome, vremena će trebati, to je sigurno, zato što se nije dogodilo ostajanje onih stožernih igrača. Taj, dakle, projekt nekakvih pregovora u tom vrlo zahtjevnom trenutku financijskom po Dinamo nije uspio, dakle moralo se ići u kompletnu rekonstrukciju momčadi i sad je jedino pitanje koliko brzo će ta momčad sa novim trenerom prihvatiti ideje, stabilizirati se i pružiti igru na terenu koja će prioritetno Dinamo morati osigurati domaće trofeje, a paralelno je s tim i određene koeficijente koji su mu nužni za dalje natjecanja i evropske uspjehe koje je Dinamo ostvarivao proteklih godina. Oni koji osporavaju Bobanove potencijale za vođenje Dinama ili njegove liderske preporuke, da to tako kažemo, spominju da je Boban nije se predugo zadržao u Milanu, a da, boga mi, je vrlo brzo napustio i, kažu neki, pod nerazjašnjenim uvjetima i nepoznatima do kraja urede UEFA i FIFA. A ne bi komentirao ono o čemu nemam detalje razloga njegovih naprasnih odlazaka kako iz FIFA ili UEFA, ali nije ni malo vremena proveo tamo, nemojmo to zaboraviti. Međutim, ono što sigurno znam jeste da je Zvone čovjek sa stavom. I ako mu nešto ne paše, neće se ponašati poput uhljeba, zadržavati se, priskrbljivati sebi plaću koja nije mala i trpjeti nešto što nije u skladu s njegovim promišljanjima. Prema tome, radi se o karakternoj osobi koja zna što želi, u kakvom sustavu želi funkcionirati i tim putem ide kroz svoj život. Mislim da bi to ti kritičari trebali pozdraviti prije svega, jer mislim da velika većina javnosti nagađa ili zna razloge njegovih odlazaka sa tih tako važnih funkcija, a evo u Dinamu će kao prvi čovjek imati priliku utvrditi temelje ponašanja i funkcioniranja kluba, pa ćemo vidjeti kako će to biti. Došli smo i do kraja premijernog izdanja podcasta Sve u 16. Nadam se da smo, ako ništa drugo, izazvali vašu znatiželju. Redakcija emisije Sve u 16, Telegram grupa, zahvaljujući svojim partnerima, sutra i preksutra poklanjaju vam prije ljetne stanke specijalna izdanja podcasta Sve u 16. Sutra, na 17 godina smrti Mate Parlova, po mnogima, a i po relevantnim anketama, najuspješnijeg hrvatskog športaša 20. stoljeća. Sve o životu i zanimljivostima iz života Mate Parlova donosimo vam zahvaljujući CIOS grupi. A u srijedu se prisjećamo da je to dan 30. srpnja kada je 1997. na prepunom Maksimiru Croatia, ili kako je tada uz Tuđmana u loži vikalo 40.000 ljudi, Dinamo, Dinamo, pobjeđen Partizan sa 5:0. A prije toga ekskluzivni intervju sa Ivanom Rakitićem, pomoćnikom sportskog direktora Hajduka Gorana Vučevića, sve okolnostima ostanka u Splitu, odluci o prestanku igračke karijere, što će točno raditi u Hajduku i svemu onome što zanima svakog Hajdukovca. Eto, hvala vam što ste bili s nama. Čujemo se sutra u specijalnom izdanju Sve u 16 posvećeno životu velikog Mate Parlova. Slušali ste Sve u 16.